Pa kaže, sve će vam to proći. A jedino što neće proći, moje su riječi. Nebo i zemlja će proći. I svi ovi koji govore, prijete, obećavaju, blagosiljaju, proklinju, braćo i sestre, što je govorio naš otac Luka, to je već prošlo, brate. Razumijete? Kad se čovjek veže za Božju riječ, ovo je već prošlo, a riječi moje neće proći. Zato, braćo i sestre, da pozovemo i u ovaj današnji dan, da se vratimo Gospodu kroz riječ njegovu. Slušajte Gospoda, imajte sveto evanđelje uvijek pri sebi, nosite ga sa sobom. Pa znate da naš narod pripada narodima, pravoslavnim narodima, jer oni koji nisu u crkvi Hristovoj, znate, oni su hendikepirani, žestoko ograničeni, pozvani da priđu, ali izvan crkve nemaju daha svetoga, nemaju silu blagodati da razumiju. Ali od pravoslavnih naroda, znate, mi pripadamo narodu koji najmanje čita riječ Božju, znate, pritom čita, diše njome, a Gospod u ovom evanđelju otkriva nama gubitnicima, jer smo se pretvorili u gubitnike, braćo i sestre, gubimo, pogledajte što se dešava. Na svakom polju gubici, gubici, gubici. Jedino osvajamo teniske turnire, znate. I srebro u košarci, u vaterpolu. Tu smo, znate, pobijedili. A gdje ćeš sa tim gore u carstvu? Dakle, da se vratimo riječima Božjim i u njima život da nađemo, braćo i sestre. Da ne budemo gubitnici, nego pobjednici. Da ne budemo mrtvaci, znate, nego živi, vječno živi, braćo i sestre, jer riječ koju primamo je riječ vječnoga Boga. I da se pokajemo, i ovako pojedinačno i saborno, što smo toliko ogrezli u toj drskosti, pazite, mi ljudi, da se odričemo riječi Božje, znate. To je velika drskost, braćo i sestre. To je najveći dar u ovaploćenju, u evanđelskoj propovedi Sina Božjeg, u tajni crkve, u tajni liturgije. I pazi, sve to radi tebe, radi tvojega spasenja, radi tvoje porodice, radi tvoga naroda i ti uspivaš da se svega toga prosto odrekneš. Ali na kakav način? Mrtav, hladan, znate. Liturgije se služe, tebe prosto nema u crkvi. Ti prosto ne osjećaš potrebu. Ti prosto ne odeš danas, kao što mnogi nisu danas došli ovdje. Pazite tu komociju paklenu. Provešće dan u Budvi, sunčano je, šetaćemo kao da se ništa strašno nije desilo. Desilo se, braćo i sestre, i strašno i užasno, jer ovaj dan će proći. Sve to što si doživio u njemu, proći će. Što si pojeo, što si popio, što si čuo, što si vidio, što si dodirnuo, pogotovo što si zaradio, sve će to proći. A riječi koje nisi čuo, kojih si se odrekao, koje si prezreo, one i samo one neće proći. Pa ne dao Bog, braćo i sestre, kad onaj koji nam je riječ ostavio dođe, a doći će i dolazi, da vidi šta smo mi uradili, kako smo se ponijeli prema njegovim riječima. Pazite, njegova riječ je očeva riječ. Pa ako nas zatekne, braćo i sestre, ovakve kakvi smo danas, znate šta će da se desi? Znate šta? Jeste čuli šta će da se desi? Kako će on da postupi sa nama?
jer ko se postidi mene i mojih riječi u rodu ovome preljubotvornom i grešnom, i ja ću se postidjeti njega kad dođem u slavi Oca svojega sa anđelima svojim. Ne dozvolimo, braćo i sestre, da nas se Sin Božji, jedinorodni Očev Sin, postidi pred Otcem i pred anđelima, jer to se smatra najvećom tragedijom i vječnim, metafizičkim gubitkom. I takav čovjek naslijedit će mjesto arhigubitnika, da vječno sa njim udara zubom o zub, gornjom vilicom o donju, i jedino što će čuti bit će škrgut sopstvenih zuba. Neka bi dao Gospod molitvama svih onih koji su njegovu riječ slušali, koji su je u srcu držali i u njoj život našli, ne vremeni, no u vremenu vječni, da i mi, braćo i sestre, u duhu pokajanja, vraćajući se, kako reče jedan naš brat nedavno, kako je jedna sestra pravila poklone pred običnim, onim džepnim evanđeljem, videći u njemu samu riječ Božju, pa i mi, braćo i sestre, da metanišemo pred svetim evanđeljem, da ga cijelivamo, da ga čuvamo, da ga čitamo, da slušamo riječ Božju, te da u nas uđe njegov besmrtni i vječni život, da bismo i mi i u njemu i kroz njega našli ono što smo, vjerujem, došli da nađemo i danas u ovom svetom hramu, i evo, kao što čujete i vidite, našli smo. Ali i da čuvamo do kraja našega života i da se ovih riječi ne odričemo ni po koju cijenu, ni po cijenu krvi, ni po cijenu ne jedne smrti, braćo i sestre, nego milion smrti, ako nam bude prijetilo da se ne odričemo besmrtnoga Boga, besmrtnijih riječi njegovih, besmrtnoga života koji nam se kroz nju otkriva i nudi, a koji, daj Bože, svi da nas slijedimo. Amin.